Prva od njih je ova, da li je ispravno da obični muslima ima pravo na ičtihad da, da odredi ko je za njega najučeniji i da prilikom razileženja uzima od tog koji je za njega najučeniji. I uz to se postavlja pitanje ko, kako taj može procijeniti ko je najučeniji. Ovo je jako dobro pitanje, jako simpatično i zanimljivo. Pogotovo što mi u praksi imamo činjenica je u praksi da, da postoji razilaženje, da postoji učeni, uh, učeni kad kažemo jel, u prošlosti od učenjaka i učeni danas, uh, kako godite trijala šehovi daje, nije bitno, znači razilaze se određenim pitanjima, tumačenje određenih mesela, Uh, i onda smo se je od njih upravo i onda i čak je došlo ovaj zanimljivi pitanje kroz, kroz ovo vrijeme kako je prelazilo uh, čude se neki kako se mogu daje razići oko nečeg čuj kako se mogu razići oko nečeg pa četvorca i mama su bili učeni od svih daji a i dulemi današnje postojeći i se kako su oni mogli da se razići pa naravno ovdje se ovo osnovno pitanje i to je stvar koja se uči u šarijetu islamu i nju treba izučavati da treba znači znati da razilaženje među učenjacima da je to da je to prihvatljiva stvar u islamu i da ona postoji i da će ona trajati do sunjih dana kao što malo prije rekao, znači četvorca imama. Četvorca imama, mislim, ovdje na Ebu Hanifu, Malka, Šafija i Ahmeda, čiji su mezhebi preživjeli, naravno, bilo je drugih imama, kao što navodi imam bi uh, u njihovo vrijeme bilo 50 učenjaka, koji su bilo u njihovom stepenu, pomenično i navodi, samo što su mezebi od ova četiri učenjaka preživjeli, njihovi učenici zabilježili, napravili od njih u i tako dalje. Znači, uh, četvorca imama i drugi učenjaci u njihovo vrijeme od Selefa, Uh, svi su oni bili, znači, od ehla sunnata na, na ispravno akidi, međutim, u, u većini fikskih pitanja se različita Kako je većini, čak, znači, oko 80% fikskih mesela, uh, nakon, uh ovaj, proizvodna, nako kažem, nije to niko istraživo, ali većina, znači, većina fiskih pitanja, E, oko njih ima razilažme učenjacima. Nema ima razilaž, samo neki, neki osnovni stvari. Oko propisanosti nekim, oko pet namaza, oko, oko osnovnih ibadeta, osnovnih nekih lata, A detalji toga, oko svega toga učenjaci imaju podijeljeno mišljenje. I to, njihovo razilaženje oko ti pitanja nije učinilo da su manje učeni i da su izašli iz ehla sunateva džemata. A što to znači? A to znači, ako su se oni mogli razići, e, ako su oni mogli razići, što to, znači, e, preče je da se današnji učenjaci, oni koji su njih, poslije njih došli, da će se razići po mnogim pitanjima. E, naravno, odmah, odmah ovdje da podvučemo, znači, e, svim tim učenjacima bio cilj hak istine. Slidili su Kur'an i Sunnet i i Kijas i tako dalje, nepoznati izvor, razlijedali su oko nekih detalja čemu su davali prednost. Znači, želje su istinu, tražili su istinu, zasnovali su svoje, svoje stavove na, na, na izvorima šerijatskih po, po, po većini učinaka Ehlas Unat jedna je istina. Da ne kažem što je dobro različito, znači sve jedno što radiš. Nije sve jedno, znači jedna je istina. Jedan je stav, onaj, oni koji su zauzeli jedan stav u određenim meselama, on je jedan jedini ispravan, on ostalo ne e, a o, o, ovo želim da kažem, znači, kao kao uvodu odgovor na ovo pitanje, e, da poznavanje toga znači to je stvarno znači to, to govori stvari o historiji o poznavanju malo historiji historijafika poznavanje toga da su uči, najveći učenjaci u razilazli, razilazili a još ako me tome dodamo i to i nije učinilo da su izašli ja na sudovanje svi su željeli ha istinu ako tome još dodamo da, da, i, i to treba izučavati i proučiti navesti neke primjere držati predavanje o tome da, su, da ima da ime postoje razlozi za razilaženje razilaže među učenjacima Znači, pravi, opravdan razlozi poput toga da dođu, dođu kontradiktorni i opriječni šarijeski tekstovi, po nekim pitanjima. Pa sku, jedna skupina učenjaka zaozme, radi po ovom tekstu šarijeskom, a ovaj radi po drugom tekstu, radi što razumiju. Znači, sam, sami tekstovi su kontradiktorni. Poput, recimo, klasičan primjer koji navodi učenjaci a to je recimo, mislim evo ja navodim, ovdje možete navesti ono, došla, došla u vredosnom hadisu koji bilje će zabrana zabran da se pije voda stojeći, stojeći položaj. A onda dođe hadis drugi, dođe vredosan hadis drugi, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi sad pio vodu stojić. da li radi ono, Buharija. Nači, znači, znači zato ni kontradiktorno. Ja sad naravno da je kontradiktorno. Takih primjera imate koliko hoćete dođe hadis da je da ko, ko dirne polni organ da time diranje polnog organa sa šakom da se kvari abdest i, kod, i žena i, i muškarac a onda dođe hadis drugi suprotan tome da to ne kvari abdest a jedan i drugi vjerodosta i normalno da to, to provodi, da vodi do toga da se, da se i takvih primjera je mnoštvo i to je, to je opravdani razlog, kažemo opravdani, mislim šarijaski, znači ima razlog, učenjaci imaju razlog, imat će razlog, kad dođu kod Alaža Šandova su uložili truda, razumijenja ti šarijaski tekstova, zauzeli taj stav, to je bilo shodno njihovom znanju i razumijevanju. A onda, znači, imamo uh, razilaženja koja se vraća na, na tumačenje i razumijevanje, kuranski ajeta i, i, hadisa vjerodostojni. Razumijevanje njihovo, znači, učenjaci dokazuju s jednim te istim ajetom, jednim te istim hadisom, međutim, račitog razumijevaju. Poput onog poznatog primjera koliko je, koliko traje idet žene, pričak žene kada, kada dobije talak, Kako je došlo kuranskog ajeto kuru, selata kuru, Šta to znači koru? Ima razilaženje oko toga. Znači, u arapskom jeziku ima vraća u arapskom jeziku. Po jednima to znači, po dva mezeba je to tri mjesečna pranja, po dva mezeba je to dvije, či, tri čistoće, tri čista perioda. I naravno ima različi, u tom u dužini. Po onima kojima je to čista, tri čista perioda, duže je traji pričak i det. Ako onima po kojima tri, hajza kraće je traji. A zasnova je, znači, na razumijevanju način razumijevanja tog šerijskog teksta. Znači, ovakvi primjera je mnoštvo. Ili, ovaj, ili e, o, razilaženje oko ocjene hadisa, ako je propis zasnovan na hadisu, skupina učenjaka e, ocjenjuje taj hadis prihvatljiv i radi po njemu. skupina učenjaka smatra da daif ne može se raditi po njemu. Poput onog klasičnog onog primjera, ovaj, e, da li je dozvoljeno da se, da se uzme Kur'an rukom, da se dira, e, da se uzme Kur'an rukom bez zastora. Pa oni koji radi po hadisu, la je mesel Kur'an tahir, ne dodiruje Kur'an osim koji je tahir čist, kažu da je haram. Oni koji, koji kažu da je hadis slab, a hadis je slab, kažu da nema dokaza da je da i kur'anski ajet la je mesel tahirun ne, odnosi se na, na, na Kur'an, nego la mahfuz i, na meleke, uglavnom nema dokaza da se ne dodiruje. I odatak nastaje razilaženje, navodimo primjere, klasične te primjere. A on, znači, vraća se na to kako ocjenjuju hadis. Znači, da li je hadis vjerodostojan ili nije vjerodostojan i tako dalje. A, onda kada uzme mesele za koji uopće nema širijeskog teksta, znači dođe mesela, nije uopće ništa došlo kod toga, ni ajet, ni hadis, nego se pravi nekakav, ne pravi spokušava se napraviti, ili ako nema inđma na tome, po, pitanju tog stava, onda se vraća kijas, analogija na slične tekstove, slična stanja. Pa jedni pravi kijas na jedni pravi kijas nao. ima osnova i kodovi, Kodovu u smislu ima osnova shodno njihovim i normalno da će se raditi oko toga. <clears throat> Ovakvi primjera je koliko hoćete. Znači, koji su opravdani razlog i zašto razlozi, zašto razilazi. <clears throat> Onda to, da li je neki hadis derogiran, nije derogiran, da li se odnosi na ovo stanje, ili se ne odnosi na ono stanje, ajeti određeni. A, u ajetu duđe pašeno uopćeno propis, a u hadisma detaljno. Da li se radi po ovom uopćeno, se radi po ovom detaljnom i tako dalje. To se bude razlog, razlog i povod da se učenjaci raziđu. <kuh> onda ra se učenjaci po pitanju toga šta su, mi, šta su im izvori šarijata poznate. Potom malikijski mezem, Malikijski mezeb su uvrstili da, da, je, da je izvor šerijaskih propisa, da je praksa stanovnika Medine. Što je on zatekao Medinu, na čemu Medina misli praksa, misli na učenjaka, na lemo. Na čemu je on zatekao kad je živio, na čemu se uh, radi učenjaci Medini, i, on, i uh, on, je radio po tome, a nije radio po, po hadisma. Sam ima malih znači prenosi hadis, uh, sam hadis, hadis, koji mu tefeku na lihi, inače on ga prenosi umavetev, za koj, u u kojem kaže poslanik sallallahu an sen el bej'ani bil hijari ma lam farraka, ovdje ibn hanuma, uh, kaže uh, kupac i prodavač, su kaže... Uh, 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 imaju izbora, hoće li prihvat trgovinu ili će odbit, sve dok se ne raziđu. Kad se raziđu, završena trgovina. Ima malo prednostavaj hadisi, onda ima malo kaži, a našao sam praksa, stanovnika Medini nije na tome. Nego, bez obzira što su zajedno stoji, i kaže, evo, pala trgovina, ja tebi dao pare ti imeni robu, bez obzira što smo zajedno, završena trgovina. Kaže, praksa Medine tako i radi, po praksi Medini, ne radi po hadisu. Ne radi po hadisu koji on prenosi, koji je, znači, mu tefekunali. I to bude razlog, naravno, razilaženja. Druga većina učinjaka radi po tekstu hadisa. Znači, takvih takvi primjera je mnoštvo. E, a onda, znači, ovo samo kao navodnik kao uda. A onda, poslije toga, mi sa vremenom vremen živimo, znači, dođemo, ova, imamo naše učene ljude, recimo, svejedno bili iz vjerske institucije ili daje i tako dalje, koji nisu vjerske institucije, a bave se davom, tumače vjeru e, i tumače propise. Onda oni sami, znači, oni nasljeđuju ovo što je već preneseno u islamskim knjigama. Znači, oni nasljeđuju i, i znači, prenose ono isto što su oni učili. Sad zavisi, e sad, kad tome dodamo, da, da ti učeni ljudi, šehovi daje, da se oni međusobno razlikuju, da je razlika od razlika od toga u kojoj državi je studirao. Nije isto studirati u Saudijskoj Arabiji, kao recimo u Emiratima ili u Maleziji, še što to je ogromna razlika. Onda, uh, zavisi koji fakultet studira. Može čak otići u Saudijsku Arabiju, studiju, a studira, recimo, fakultet Dave. Fakultet Dave, on je fakultet islamski, ali to su neke stvari gdje se uče konkretni propsi gdje se fiks prođe gdje se fik i akida prođe za jednu s tebe, dva semestra i završiš tu priču onda tam ideš tamo učiš neka pravila za davu za ovo za ono nešto što jest bitno za davu ali, ali čovjek nema znanja u, u, znači u, ni u akidi ni u fiku ni u hadisu jer to površno priđe znači zavisi znači, koji fakultet opisao. onda zavisi onaj koji studira tefsir nije jak u hadisu i u fiku a onaj ko studira samo akidu, ne, ne, a ne ide kod, ulemi, kod učenjaka, ne uči, uči fiha hadis, znači slabo bude u tome. Sve to utječe to da, da različite daje, različiti učeni ljudi dođu, znači da, da razliku su znanju. Znači prvenstveno se razkuje, znači od fakulteta, koji je fakultet konkretno upisao i završio, još ako nije magistrirao, nije doktorirao, znači on nije izučavao širijanske propise u smislu, uh, nije izučavao u smislu bahta, znači istraživao propise da vidi šta da je, da, da je, naučio kako se istražuje propisu, nego onako šta je čuo svoga šeha na koji meze bučio, to je za njeg plafon i on ne zna dalje, to je on što zna. Poznata ona iza arabska, faqid do la ju ti, onaj ko nešto ne ne može ti dati. Ne možemo naći tražiti od neko ko je otišao, kod nas je sve isto, kod nas je problem, kod nas mi koji učimo vjeru ovdje, kažu bio arabskom svijet nešto studirao, to je za nas, znači, je ja studirao, studirao, gotovo, znači, ja tu što više. Šta je on studirao, kako je studirao, Koje je omocjeno, da li je lidi ikak šeha i makar kafu ko popio, nije, to je sad priča za sebe. Pa onda se razliku u tome koliko, koliko je, je stekao znanja, međusobno učeni ljudi daje. Da li je stvarno stekao znanje, da li je iskoristio vrijeme koje je tamo, kada je tamo boravio, u arapskom svijetu govorim, ili ako je učio ovdje, recimo. Znači, koliko je stvarno proveo, znači, da, da ga iskoristio, na fakultetu, predučenim ljudima, u mešćinima naravno, da li je iskoristio te određene kurseve, da li je svoje znanje nadopunio iščitavanje knjiga, jer osnova se fakultet dođe samo kao ključ za uzimanje znanja. Znači, na fakultetu naučiš u stvari šta, koje knjige postoje, kojim oblastima, koje, E, neke osnovni pofataš neku terminologiju, na to tek trebaš izgrađivati, I ako to da, učena osoba ne nastavi, ni ne vraća se na literaturu i ne uzme osnove, pogotovo ne priđe ne kod šehova, znači nemaš ništa očekivati od njega. Osim da pretači iz, iz, iz jedne knjige što postoji, prenese onako kako je u knjigi i tako dalje. E, a onda još, kad se do, tome dodava, treća stvar, a to je individualna sposobnost i razlika među učenjim ljudima. Nisu svi na istom stepenu. Neko je precizan, neko je pedantan, neko istražuje dokaze, ide u detalje, a neko to površno, onako ono. O, kako je našao, kako je naučio i tako je prenesi, i to je ili ono najdražim, kad džumhur, većina u Lemin i ajmo dalje ne mogu, ona ne većina, ne, većina uopšte nije ovaj, dokaz u šarijetu, niti je dokaz u niti je dokaz u meselama, nego i argumentima dokazima je poznata stvar. Čak imamo mnogo mesela u kojima su četiri mezeba zauzeli određeni stav, da su poslije mnogi učenjaci pojasnili da taj stav na čemu četiri mezeba, da je istina na nekom na ne, drugom stavu na koji nisu zauzeli četiri mezeba. E, a onda ova razlika u specijalizaciji među dajima. Neko specijalizira u hadisu, neko specijalizira u fiku, neko u akide, neko je obuhvatio sve, sve tri oblasti ili više njih. A neko ni u čemu, naravno. Ali došao je, završio je fakultet, ljudi ga tetiraju učenim i pitaju ga. I on priča o vjeri. Za neke bolje da ne pričaju, bolje da se ne bave davom. I tako imamo u praksi, vi znate da je nekoliko stotina oni koji su završili islamske fakulteta, a danas ne ima aktiv neki 10-20 ljudi koji su zaista aktivni, koji nešto radi. A mi ovdje govorimo o ovdje, onima koji su aktivni, 20, neki 30 koji su aktivni, razlika među njima o svemu ovo što spominjimo. A oni koji, koji, nisu aktivni, ova, nadam se, makar koristili sebe i svoje poroce i tako dalje, a, shodno posluju aktivnosti koja se bavi. E, znači sve ove stvari ovdje koje smo spomenuli znači a, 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 utječu na to da osoba koja priča o vjeri a, može doći sa nekim tumačenjima propisima koja se razlika od nekog drugog učenog čovjeka i to je sasvim normalno sasvim razumljivo a onda još kao me, tome dodamo da je razlika u temperamentu ljudi i tu igra ulogu znači imate, a, imate temperament učene osobe koja, koja je tako žestoka koja naginje svemu žestokom sve što može da naginje da je haram, naginje tome stavu da su, da su žešći stavovi gdje, gdje, se ide prema haram. Ima druge koji po prirodi osoba koja naginje nečim propsima koji, koji su lakši, koji su olakšice. I tako, i tako pristupa meselama. A vraća se njegov temperament, njegov, njegov karakter. Znači imamo neki koji su strogi i oštri i naginju žešćim stavovima, a imaju drugi koji su, koji su, znači, koji su i površno ili obradne mesele i naginju blagostima i olakšicama i tako, tako tumače šerijat. I normalno da, da, da će doći sa različitim tumačenjem vjeri. E, a onda naravno sad nakon ovo sve navodi kao ude i nakon ovoga sad kad dođemo kod, kod običnog muslimana koji uzima vjeru od njih, onda on kaže ovo sad blagi haos, jel? Ova. ja ga pitao u ovom propisu, rekao ovako, ovo sam pitao, rekao suprotno od toga, rekao nešto između se, ova rekao nije to bitno, ova rekao najbitniji, znači, lunca živa šta da ja radim. I naravno, e, i o tome su učenjaci govorili, to je poznato tome celo. Znači, e, vraća na, na to, od koga, stvari, da, koga, od koga osoba treba da uzma vjeru? Koga da pita za propse. Naravno, imam neke osnovne stvari koje su zapisane u knjigama. A imamo neke precizne, detaljne stvari koje uglavnom moramo često pitati ili, ili malo detaljnije istražiti. O tome su učenjaci govorili, znači, pi, govorili su o pitanju toga, kada se učeni ljudi raziđu, učeni ljudi, a ne neučeni, ne kad se neučeni raziđu, znači ne ima tu, samo može da cirku senja i šala, ali kad se učeni raziđu, koga da, koga da slijediš? Pa imamo potom pitanje, zanimljivo da imamo ta neka četiri mišljenja. Četiri mišljenja, u stvari, koga treba slijediti kada se učeni raziđu. Imamo dva, dva oprečna. Jedno je mišljenje, jedno je mišljenje da ovaj, kad, kad se učeni raziđu, da slijediš ono koji daje, najoštrije stavove. Što kaže njega slijediš, ima i dokaze određene. Zašto njega treba slijediti? Pa zato kaže što je to sigurnije. Nije tu u profilu. I dokazuju određeni dokaz za to. Zato treba čuvati sumnjivi stvari i tako dalje. Treba biti bogobojazan i tako dalje. Drugi, drugi stav učenjaka kažu treba uzima se stav kad se učeni da uzmeš onaj koji daje najblažih stavove najlakše stavo što pa kaže zato što je islam došao sa olakšicom ali islamu jusor islam je znači došao sa olakšicom u osnovi je vjera, vjera lahkoći. i ne možeš ti ljudima otežavati. ne možeš otežavat vjeru nego da olakšaš ljudima e, tu su dva neka oprična stava i jedan i drugi su upitni nemaju konkretni dokaz za to zašto zato pobija jedan i drugi stav to što je u argumentu i dokazu a ne u tome je li žešći stav ili je, je blaži stav e, sljedeće mišljenje e, treće mišljenje u stvari koje bi bilo možemo reći e, najbliže e, dosta sam spominjao koji ovo koji je naj, ko kaže da najstrožije i da je to najpouzdanije Uh, imamo uh, i ono koji je oprečan tome ono koji daje najblaže stavove imamo treće mišljenje a one koji kaže da slijediš bilo koga kod naleti slijediš bilo koga svi su učeni dok je god je učen pitao su učeno nisi pitao džahila pitaš znači uh, od koga god od njih uzmeš i ono što uzmeš ispravno i ta, i to je pitanje upitno jer uh, jer može biti podložno tome da čovjek slijedi i uzme od onog kako odgovara njegovim strasima. Njemu odgovara sad po ovom pitanju da treba uzeti kamatu sa BBI i on pita ono koji kaže, pa dobro, znaš, ima neko stoji iza toga, halali, šta ćeš, i tako i pita njega. Ovo drugo što je rekao da je haranka, znaš, ne ide njega da pita i zaobiđeš njega. Znači, sklona je to strasima i ne može se tako podlijegati. Znači, a, a ovo četvrto miše ono najbliži velika skupna učenjaka ga izabra, to stvari da, da kada se učeni raziđu, da pitaš učeno koji je po tebi najučeniji. Ka kada kažem ovdje potrebno, znači ne da mora biti jedna osoba, može biti više osoba. Znači da a, kada se učeni raziđu, na tebi je da uzmeš, ovdje govorim šta ti je obaveza da uzmeš? I ovo sve širina u tome. Po tebi je, ovo sve, ove sve mesele, ovdje što, što mesele i ove prijatelje što pričali, sve, sve se obrađuje iz Znači nisu iz ovih drugih islamskih oblasti. Uglavnom ovo četvo mišljenje kaže, u stvari ono bi trebalo i prvo mišljenje, najispravnije, a to je da pitaš po tebi najučeniju osobu. Najpoznaniju za koju ti smatraš, misliš da ima najviše znanja. I znači njega pitaš, dobiješ odgovor, osloniš se i radiš po tome. Međutim i ovdje dolazi problem. Dolazi problem sa te strane, otko ti znaš ko je najučeniji. Kako možeš ti procijen koje može procijeniti ko je najučeniji. ako možeš procijeniti ko je najučeniji, znači i ti si malo učen. A ako nisi učen, znači možeš onako po tebi najučeniji ko, ko zna dobar vazu održat dobro mediji, dobro priča, slaži priču, dobre hudbe žestoke, udari od sto, za galami, digne ih, znaš, retoriku imaš dobro, privlačen žestoku, to je to. Znači, zna. Međutim, ne mora znači uopće to. To može biti samo čovjek vajz dobar. Vajz dobar nije učen čovjek uopšte. Hafiz nije učen čovjek. Hafiz može biti učen čovjek, ne mora biti učen čovjek. Kod nas, ljudi od devijacija poznati u našoj sredini, kada je neko hafiz, aman, zaman, znači to je to. I to nam je, to na vrh. Ko, tako ljudi obični tretiraju muslimani. I vole ono da ime da neko ima i nekog hafiza. Ako je hafiz, odmah ga automatski da je učen. To nije, uopšte nije tačno. Hif znači nešto naučiti na pamet. Ne, to nema veze sa učenošću. Učen čovjek može biti, učen čovjek da uopšte nije hafiz, ni hadisa, ni kurana, ničega. A učen, šta znači učen? Znači ima fik, ima razumijevanje vjeri, zna propse. Ne mora znači automatski da odgovori. Može se vratiti na knjigu i odgovoriti. Ili može se, znači zna gdje da se vrati odakle da uzme znanje. Zato što zna. A, a to što on ne pamti dobro, to znači to jest može biti mahana. Ali nije mahana u smislu da, da ne može biti učen ako ne pamti dobro. Uglavnom, ovdje znači, ovdje je taj kod ovog mišljenja problem četvrtog. Kako da znaš ko je naučeni? Na osnovu čega znaš? I koja su to mjerla, koji to kriti, jednostavno koji ti možeš odrediti, tko je najučeniji, tko je najopauzdaniji. E, da li je mjerilo to što je i najveću titul? Da li je mjerilo što je u nekoj vjerskoj instituciji? Da li je mjerilo što najviše predavanja e, održao? Da li je mjerilo što je najviše knjiga napisao? Da li je mjerilo što zna, puno piše, puno odgovara priča, o svemu priča? Da li je mjerilo što mudro priča, ne priča o svemu? Ovako na šta je mjerilo tu? nakon čega ti znaš da je neko učen? Da li je da mora biti doktor bio pravo da učem po tebi ili može biti s fakultetom? Kako ti za to možeš precijeniti? Znači, sve te stvari ovaj, igraju ulogu i stvara, javlja se problem, vraćamo na ovo pitanje što je postavljeno, znači ovdje, u osnovi postavljeno pitanje, ovaj, pošto ona osoba koja je pitala ovo pitanje, ide na to da treba pitati najučeniju osobu. Kako da znam koja je najučenija osoba i nasmo znači, čekati procijeniti koja je najučenija osoba. U svakom slučaju, znači, vraća se na emanet osob. Znači, ovo je, Allah za najbliži, najbliži stav. Uh, najbliži stav je to da stvari uh, u pitanju vjeri, oni pitanju koji su direktno tebi uh, potrebni u životu, da pitaš najučeniju osobu, po tebi najučeniju. A to kako si odredio u je najučeniji, znači, vraća se izbjeg tebe laže šanu. Znači, se na, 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 ono tvoje znanje, tvoje razumijevanje, i, I s time ćeš doći pred Allaha ti, da li, se ti, e, da li fa, hvataš krivine, da li težiš da slidiš neko ko tebi odgovara tvo, za, za tvoje stanje života, zato što si u ovoj onoj fazi praktikovanja vjeri, to se vraća na to, ćeš, znači s time ćeš doći pred Allaha I zaista je ovo problem, znači to kako da osoba odredi e, ko je najučeniji, najpoznaniji, najbolji u vremenu, u sredini gdje živi, na koga se treba vraćati. A to se može, ovo se može odnositi na osobe koji ne razumiju šerijske propise i ne uče vjeru. Međutim, ima kategorija muslimana, e, e, nisu su obični muslimani koji ne razumiju propise, ne razumiju ni Kur'an, ni Hadis, ništa to deli ili delil dokaze njemu, rekao mu, ne isto mu. A imamo učene ljude. Učeni je vrlo malo, ovo je jako velika skupina. Međutim, ima skupina ljudi koji traže šerijsko znanje, uče vjeru. Konstantno je i uče i razumiju dokaze Kur'ana suneta i uh, oni se, oni, njih nazivaju čenjaci mu I iti znači koji slijede šta dokaz slijedi na njima je obaveza da slijedi učenu osobu koja iznečen, iznese, uh, iznese najjači dokaz po nekom pitanju pa kada iznese najjači dokaz uh, i po tom određenom pitanju slijedi ga u tome znači ovo govorimo kad izučavaju vjeru pa zna se više učeni ljudi pričalo o nekom propisu, pa sad ti na osnovu argumenata dokaza, po što ti razumiješ argumente dokaze, najbliže ti ovaj stavi to i i tako slijediš. Ali da bi to došlo na taj stepen, zaista moraš imati određenog znanje, moraš imati osnovu. Enako, enako na osnovu ovaj, tvojih nekih ovaj, skučenih i slabih poznavanja propisa da ti ocjenjuješ i zato treba ući, zato izučavamo vjeru zato se trudimo da učimo vjeru učimo propise da bi došao na stepen da sutra kad slijediš propis po, ne, po nekom pitanju da je on zasun na argumentu na dokazu a ne zato što je rekao ovaj daje ili onaj daja. jer ti kad slijediš ovog ili onog daju slijediš osobu kao što onaj slijedi je Buhanifu Hanefijski mezep i što onda koriš ovo što slijedi Hanefijski mezeb ili onog tamo sad Belijski, ako ti slijediš ovog daju, znači slijediš ga slijediš ga što god ti kaže odvjeri da tebe to plafon vjeri a, a to vraća se u stvari na tvoj džehl, tvoje neznanje. I zato je najispravnija vjera da se uzima, da je vjera zasnovana na argumentima, na dokazima. Za ono što je rečeno, da ima argument, da dokaz, shodno naravno od koga uzmaš vjeru, ko ti tumači vjeru. E, I zato, znači, mnogi musmani, znači, treba i nastoja da, da uđu u tu kategoriju, u kategoriju onih koji razumiju šarijaske argumente, a to mogu, e, mogu doći u takvo stanje jedino učenjem vjeri, izučavanjem vjeri, propisa vjeri, da uči vjeru zasnovane argumentima. I onda kad nešto radi od vjere, zna da ima dokaz i koji je dokaz za tu stvar. Iako u toj meseli može biti više mišljenja i tako dalje. On uzme ono za, zašto, o, shodno njegovom razumijevanju, je najbliži, najbliži argument za, postojeći, za postojeće pitanje. Otprilike je to odgovor na, na ovo pitanje što sam, što sam o, do sad rekao. Znači, da, da, da je tačno da treba slijediti najučeniju osobu, najpouzdaniju, najpovjerljiviju. Ali, znači, to se odnosi na ljude koji, koji ništa ne razumiju vjer. Koji slijepo slijedi. Rekao ovako u še i selam Ne mojem kada rekao ovaj, rekao Sam reći halal haram. Sam reći da ne. Ne ništa kada tamo oko. To, za njih to važi tako. Imaš pouzdanu osobu, pitaj ga i selam Ali ako hoćeš da razumiješ zašto slijediš neki propis, zašto se držiš njega, idi na to šta je argument za taj dokaz. Pitaj šta je argument. I mi se trebamo naši, na, našoj davi navikavati na to kada pričamo o vjeri, kad pojašava neki propis, da bez stida, e, e, i to nije vidio da kaže, ova, izvini, učen, izvini, daju, šta je dokaz za taj, za taj, propis, volim da znam, da ono, ako je to ispravno, čemu je zasnovano to? Šta je argument dokaz za to? Nije men dokaz, rekao Bim baz, rekao bin temije. I oni su ljudi. Ne dokazuju se propisi sa stavom i Bim temije, bin baza i drugih učenjaka, i buhanife, i Ahmeda, nego, na, nego, se za njihove stavove traži dokaz. Oni moraju imati dokaz za svoje stavove. Znači, samo izuzetne mesele, a to je gdje ne postoji šerijski argument, možemo se vraćati na pouzdane, na pouzdane Da kažem, eto, onaj, zato što je on učen i vraća da on to, tu meselu razumio i obradio, pa je priključio, pridružio neko slično meseli i da, izdao takav propis. A ono gdje postoje argumenti šerijetski, treba se vraćati na argumente Korana, Sunneta, Iđma, Kijasa i tako dalje. Dobro. Znači, s tima smo završili odgovor na ovo pitanje. Da li ispravno dobit ćemo s ima pravo na ičtihad, da odredi ko je za njega naučeniji. Znači, nema ovdje nekog ičtihada, nego to se vraća shodno njegovom mogućnosti i sposobnosti da prilikom razilaženja uzima od, od, od tog ko je za njega najučeniji. Kad kažem, ovdje najučeniji ne mora biti striktno jedna osoba. Može biti više osoba, može tri, četiri, pet osoba koji su za njega najučeniji, imaju znanja, i da ga pita. Ovdje ima jedan drugi problem, nisam da ga ovdje problem u praksi taj što a, određena braća i sestre a, ovaj, idu redom, pitaju više ljudi, a nešto što njem treba u životu. Pita neku učenu osobu, u čije znanje ima povjerenje, pa kad mu odgovori, hajde da prvi, hajde sad drugog pita, pa onaj drugi malo drugačije odgovori, hajde trećeg, i ovaj, još ako se trojica različito odgovori, ili ako dvojica odgovori slično, ovaj treći... Ovaj, ovaj treći recimo drugačije, on mjeri nasno toga koliko je od njih više ovako odgovorila. Sve tome nije izbredno. Znači, tako se ne treba, prvo ne treba pitati više ljudi. Ako, ako pitaš za propis vezan za tebe lično, pitaj ko je, ko je za tebe najučeniji i zaustaj se na tome. A ne da, a ne da poslije ovaj, pitaš ovog ili onog i onog, pa onda problem je šta je tu? Problem je što ćeš ti obično izabrati stav koji odgovara tvome nefsu. I od ono, ono po tebi priličnije, ako ne, šta nemaš pa što po tebi priličnije, kad ne, zna, ne znaš, ne, a šta što tebi priličniji? Ne, ja tu priličniji, ima argument, ima argument. Kaj meni ovo nekako, ovaj mi stavi nekako, kaže ono, nekako najbliže, ono. Na osnovu čega? Ako si izučio, ako znaš argumente, u redu, razumiješ argumente, može ti biti bliži i ispravnije. A onako, na osnovu tvog nefsa, zato što si pitao trojicu ili pet daja, pa su oni različni, da ti izabereš koji je ispravniji od njih, samo zato što je tebi ne, ovaj, liči da je ovo bliže znači to nije argument to ne može biti dokaz tako se ne može uzimati vjera I smo ovdje kako te kaže i u smo se kako taj može procijeniti tko je najučeniji znači vraća se to na njega lično njegovu sposobnost njegovo razumijevanje učenih ljudi i tako dalje na njegov njegovo poznavanje njegovo obrazovanje edukaciju po tom pitanju a vrlo je osjetljiva o stvar ovo, ovo zadnje što je rečeno, kako da procijeni koje je najrečeniji, zato što kod nas ljudi mnogi, većina ljudi brkaju između toga da je neko dobar govornik, da je neko dobar vajz da zna lijepo pričat i između toga ko poznaje propise a to dvije različite stvari ko poznaje, znači ima znanja pravog šerijeskog znanja zna se desiti u praksi da onaj ko ima zaista šerijeskog znanja i zasnovao ga na argumentima, na dokazima učio na ispravnim školima, tako dalje da nije dobar retoričar da ne zna kad dođe, drži, čovjek greku, vidi ga, ne zna, sastaje dvije, tri, a, a ima znanje. Nisu on vježba u tome da zna dobro mahat rukama i da ma, zna dobre za zauzeti na, na Mimberu i tako da to nije vježba ko što mnogi vježbaju u tome. A, a što se tiče pojašnjavanja propisa, u tome ima znanja. Sad kako napraviti tu ra, razliku između ovih i onih, to se vraća znači na, na, i na naše samo izučavanje vjeri i šitavanje vjeri. Je. Molim mlađi Šano da uvodi dokaz za nas, a ne protiv nas.